Nakon održanog radnog sastanka o realizaciji projekata u Hrvatskom Leskovcu, počeli su daljnji dogovori o postavljanju cijevi koje će riješiti problem vodoopskrbe i odvodnje u ovoj gradskoj četvrti. Ovo je, ja bih rekao, jedan mali skromni doprinos konačnom i cjelovitom uvođenju vodoopskrbe u Hrvatski Leskovac, gdje imamo djelomično uvedenu vodu i faktički kanalizacija, kao što smo jučer čuli, bio jedan sastanak sa gradonačelnikom koja dolazi kroz prvu fazu, dakle odvodnje, koja će ići vjerojatno ove godine. Najavljeno je da će radovi započeti i završiti ove godine, a projekt je težak 1.300.000 kuna, što obuhvaća postavljanje vodovodnih cijevi u Jezeranskoj, Krškoj, Pružnoj ulici te Travarskom odvojku. Naravno da mi na tome nećemo stati dok jedna i zadnja ulica u Hrvatskom Leskovcu i u svim ostalim naseljima idući od Svete Klare preko Ježdovca i do Lučkoga ne bude imala vodu, kanalizaciju, plin, dakle one osnovne uvjete da svaka obitelj može normalno živjeti i može se normalno razvijati. Ja bih se zahvalio predsjedniku gradske četvrti gospodinu Fioliću ovoga što podržava našu inicijativu, znači za konačno uvođenje vode u svim ulicama u naselju i da dođe do konačne realizacije da se ta infrastruktura, evoga, što imamo i nekakve redovite sastanke sa gradonačelnikom svaki mjesec, da se konačno infrastruktura u cijelom naselju riješi od vode, kanalizacije, plina, da se može ići u sanaciju, asfaltiranje i uređenje za kvalitetni život. Za Hrvatski Leskovac ovo će biti plodna godina. Očekuju se i radovi na plinovodima, gradnja osnovne škole te rješavanje problema nogometnog kluba.